Veliki interes za ovo natjecanje koje se održava već 10. godinu pokazuje i broj od oko 160 prijavljenih projekata, a po prvi put se pridružuju i prijavitelji iz Bosne i Hercegovine. Cilj je promocija ovog područja i stavljanje određenih destinacija na turističku mapu. Turizam ne poznaje granice. Mi svi trebamo razmišljati destinacijski, moramo razmišljati o nekakvom zajedničkom proizvodu, bez obzira da li je to vino, da li je to rakija, da li je to tradicionalna arhitektura ili nešto treće. Stranaca se naravno ne interesira, naravno razmišlja o granicama kada ih mora prelaziti, ali dolazi zbog motiva dolaska, dolazi upoznat određene ljude, sve više nekako taj motiv dolaska upravo u ruralna područja, zašto je na neki način upoznaju tu autentičnost. Iznenadite se kakvih sve odličnih ideja ima, jer stvarno bi bilo šteta da ostanu, da ne budu primijećeni. Mislim da je nagrada u prvom redu da oni i sami osjete da su primijećeni, da taj rad ima ipak nekakvog efekta, osnovno videći po rezultatima svog rada, a onda i poticaj za nekakvu buduće djelovanje, rad. Herceg-Bosanska županija u proteklih nekoliko godina doživjela je ogroman turistički rast baš u ovom području, pa je ovo bila prilika za prezentirati sve ono što ovo područje nudi. S obzirom da je u zadnje vrijeme u Herceg-Bosanskoj županiji zaista veliki broj poduzeća i OPG-ova i obrta koji se bave turizmom upravo ovako u ruralnom području kao što je naša županija, onda smo obavijestili sve općine s područja županije da kandidiraju svoje projekte, dakle sa svojih općina. A evo kao što vidite 14 prekrasnih ideja je iz naše županije prijavljeno i svi su oni ušli u ovaj izbor gdje se zapravo bore svaku svoje kategoriji za ovu nagradu. Zajedno sa poduzećima iz Republike Hrvatske. Ideje su predstavljene, vidjet ćemo sad kako će teći dalje. Raditi bilo kakvo gospodarstvo, a posebno turizam koji je jedna od najlabilnijih grana, a pogotovo u Bosni i Hercegovini je vrlo izazovno i teško. Posebno evo ću naglasiti danas da sam jako sretna što sam imala priliku čuti tako lijepe priče iz ovog dijela Bosne i Hercegovine, gdje zaista vidimo da ljudi svojom ljubavlju, prema području u kojem se nalaze, energijom i motivacijom mogu napraviti zaista krasne sadržaje. Hrvatska udruga za turizam i ruralni razvoj, klub članova Selo, prati ruralni turizam u Hrvatskoj od samih početaka. Tradicionalno iz godine u godinu kroz dodjelu nagrade Suncokret otkriva svijetu sve više atraktivnih ruralnih destinacija, promovira tradicijske sadržaje, povezuje najznačajnije projekte i što je najvažnije stvara nove proizvode u ruralnom turizmu. Završna dodjela nagrade održat će se 28. veljače u Opatiji.